the past. Sam dać u fazi skidanja pasta. Upravo sam primetio da srnać nije sam. Prati ga srna. Vidite kako obeležava teritoriju. Na snimku se vidi koliko je krupniji od srne. Znači, ovdje je srnać, evo je srna. Evo je iza njega. Izlazi i onaj šum. Za nepunih mjesec dana kreće sezona na srnaća. Samo na 20 metara. Ovdje je bio on, kad smo ga malo preznimali. Ja sam bio dole, iza mog drveta. To. Je li ovdje? Da, ovdje sam bio. Znači, još uvijek nisu skinuli past. Plašio se. Mlad srndać, moja procena, 2 do 3 godine. Znači, od onog drveta sam ga snimao. Ovdje je kopao. I ovdje je skidao bast. Krenuo da skidao.